Na preko 1600 metara nadmorske visine na planini Vranici na domak Fojnice, područje Prokuškog jezera prava je oaza mira za sve veći broj ljubitelja prirode. Dom je brojnih endemskih, biljnih i životinskih vrsta sa jedinstvenim pejzažom u kojem se stapaju male drvene kućice i tradicionalne avlije. Iako do jezera moraju preći oko 20 km makadamskog puta, ovo mjesto, ističu posjetioci, vrijedi posjetiti. Ovdje dolazim od malih nogu, uvijek sam volio Prokuško jezero, volim i biologiju i triton što tu živi je jedini. Mjesto je veoma lijepo, došli smo danas samo da posjetimo ovo mjesto. Doći ovdje nije bilo ni malo lako, ali mislim da je vrijedilo svakog truda jer jezero je prelijepo, ljudi su ljubazni, prekrasno je. A ovdje ih onda vrijedni domaćini dočekaju tradicionalnim bosanskim jelima i plodovima prirode, ali i rukotvorinama, u čemu su vidjeli i šansu za zaradu. Bosanska pita, tvrdi domaćica Fatima, prava je atrakcija i najtraženiji proizvod. Pite najviše preferira, evo, sirnica, krompiroša, to najviše voli. Meso manje. Mislim da je bolje sad, da ljudi bolju egzistenciju sad mogu obezbijediti sebi nego prije kad su se bavili stočarstvom samo. No, ni ovaj dragulj prirode ne zaobilaze problemi poput nelegalne gradnje, nedostatke električne energije i loše putne infrastrukture, na što se najviše žale mještani koji su, ističu, sami pokrenuli turizam, u koji bi država trebalo da više ulaže. U općini Fojnica tvrde čine koliko mogu. Radila infrastrukturne projekte kao što je kanalizaciona mreža, uradila je vodovodnu mrežu iz razloga pojačanja zbog priliva velikog broja turista. I uz sve nedostatke, Prokuško jezero i ove je godine privuklo na desetine hiljada, uglavnom stranih turista. Međutim, veća ulaganja te pojačane mjere zaštite neophodne su za očuvanje i veći stepen na turističkoj mapi ovog jedinstvenog spomenika prirode.